gospodin Sever, sjednica Gospodarsko-socijalnog vijeća, znamo svi kakvi su događaji bili proteklog tjedna u svakom pogledu društvenog života, od energenata, tako dalje, o čemu će to? Će se o tome razgovarati danas na GSV-u? Ne, danas je tema isključivo pitanje ukrajinskih izbjeglica. Sindikalna strana je tražila da bi se o tome održao GSV, znači očekivali smo da će biti još i ranije, međutim, evo, nekako se potrefilo da je to tek danas. Naš je razlog izrazito važan. Dakle, nitko u ovoj zemlji, ja mislim, ne dvoji oko toga da mi ukrajinskim izbjeglicama moramo maksimalno pomoći i to nije nešto što bismo mi uopće preispitivali. Ali ono što želimo, s obzirom i da su se već i pojavile najave da bi se otvorilo i zapošljavanje za te ljude, što mi također punom parom podupiremo, jer to treba napraviti tim ljudima, treba dati sve mogućnosti koje postoje i koje treba, pa i više od toga da se osjećaju ovdje dobrodošljima. Ali želimo samo na neki način naznačiti ovdje ime sve tri strane, dakle ne samo sindikalna strana, nego i vladina strana i poslodavačka, jednostavno nećemo i ne smijemo dopustiti da netko zloupotrijebi situaciju tih ljudi, očaj tih ljudi, teško stanje tih ljudi na način da im ponudi nekakve poslove za koje bi potplatio ili na kojima bi iskorištavao. Dakle, ono što želimo odavde izaći sa porukom, vrlo jasno, da tim ljudima treba dati punu, maksimalnu potporu svemu, od zbrinjavanja, uključivanja djece u vrtiće, škole i tako redom, i na drugoj strani sustav rada jednako tako, ali ne na način da je bilo tko zloupotrijebi njihovo stanje i situaciju, nego da jednostavno svi skupa bdijemo da se to ne dogodi, posebno zato što je ovdje sasvim jasno je riječ o ženama. Žene su te koje dolaze zajedno sa djecom, žene su u pravilu ranjiviji sustav i ovdje sa posebnom pozornošću trebamo biti.